Brončana hrvatska olimpijka Blanka Vlašić 10. rujna održala je katehezu pred 1500 mladih u Hrvatskom nacionalnom svetištu u Mariji Bistrici, gdje je bila posebna gošća 285. zavjetnog hodočašća grada Zagreba i Zagrebačke nadbiskupije. Tako da je za mene zbog toga Rio jedno čudo koje ću uvijek nositi, medalje koje ću uvijek nositi posebno u srcu, jer je to, sve su medalje njegove, da se razumijemo. Ali ja onako volim reći da je ova najviše njegova, mada mi znamo da je sve pripada njemu. I ja sam izuzetno ponosna na njega, što je preko mene na taj način pokazao da se može. I kroz neki moj put i kroz jezik koji sam ja razumila, dotakne moje srce ponovo me zaljubio u sebe. Blanka je mnoštvu mladih ispričala kako ju je Bog vodio kroz najteže trenutke sportske karijere, a ozljedu Ahilove tetive doživjela je kao križ koji mora nositi. Svi mi imamo svoje križeve. Nemoj ih gledat kao sramotu. One su baš naprotiv toga. Oni su tvoji biseri. Jer tu je najteže, a to su tvoji križevi, tu te Gospodin najviše ljubi, tu će ti se on najviše približiti. Tako da sam ja na taj način počela se gledati stvari, rekla sam, gle Bože, ti mora da me puno ljubiš čim mi šalješ toliko težak križ, i ja stvarno želim biti, tvoje dobro dijete i nosit ga to za tebe, nosit ga za tebe, jer ako Isus moga poniti sve naše grijehe, i križ koji je nemjerljivo puno veći od mog, budimo realni. Moj je ne križić, nego ne može suće, ono, to bi Isus, ono. Tako da, ko sam ja da ga odbijem? Znači, uočila sam ga, detektirala, prepoznala, znam da je dobar za mene, i ko sam ja da ga bacim s ramena? Tako da sam ja počela se nekako onako u sebi ponositi na te ozljede, i moram priznati da mi je bilo puno lakše svaki dan, ono, sam pronašla smisao u boli. Svi mi uvijek nešto čekamo, a ja da čekam da me prestane ovo, da prestane ovo, pa da ja mogu živjeti sretno, radosno, bez poteškoća. Odmah da vam kažem, to vam se nikad neće desiti. Meni je jako žao. Spličanka je riječi koje je izrekla u Riju, ali i Mariji Bistrici potvrdila poklonivši brončanu medalju svetištu. Ja bih htjela na neki način obilježiti moj dolazak ovdje i druženje s vama, i htjela bih nešto ostaviti Gospi, ne samo da se ne kao samo zahvalu za ovaj današnji dan, već zahvalu za sve moje uspjehe do sada, i na poseban način, znači ovaj dar za mene znači zahvala za sve milosti koje sam dobila od Gospodina. Sigurna sam većinu njih po Marinu zagovoru, za sve medalje koje su se desile u mom životu i za sve medalje, ako Bog tako bude htio, ako će se još dogoditi. Ja sam u svetištu odlučila ostaviti svoju medalju od Rije. Prigodnim riječima zahvalio je se nadbiskup zagrebački kardinal Josip Bozanić. Draga Blanka, ja ti čestitam. Čestitam na uspjehu i čestitam na ovom svjedočenju. Ova tvoja medalja osada će biti kod Marije. Biće i Marina, ali ostaće još više tvoja. Marija kad prima, ona daje. Neka ti Marija bude blagoslov na svim životnim putevima. Hvala lijepa.
Olimpijska osvajačica i atletičarka istaknula je kako je veliki izazov bio govoriti pred tolikim brojem mladih bez da se radi o centimetrima i letvicama. Posebno iskustvo definitivno, imala sam tremu, željela sam stvarno prenijeti jednu kvalitetnu poruku, zapravo više poruka tim mladima. Mlade su posebna publika i poseban izazov i zato mi nije bilo svejedno, ali oni su me opustili, bili su jako otvoreni, otvorenih srca i zapravo pre takvim ljudima na kraju ispalo da je dosta lako govorit. To što sam sama otvorila svoju dušu zapravo nije bio najmanji problem, jer tu ja nisam uopće bila bitna. Bitna je bila da pokaže na koji način je gospodin obratio moje srce i na koji način se upleo u moju svakodnevnicu i promijenio moj život i na koji način je on dio još uvijek mog života. Mnogi mladi dolaze se pripremiti za nadolazeću akademsku godinu baš u svetište Marije Bistrice, kako bi napunili svoje duhovne baterije za svoju svakodnevnicu. Pa ja sam došao zapravo danas ovdje sa svim svojim tegobama, sa svim svojim, reći ćemo, problemima, svim onim što me tišti. I došao sam zapravo ovdje da bi to ovdje Bogu na oltar predao, da bi mu to za žrtvu prinio i da bi u konačnici došao do smisla svega toga što mi se događa u životu. Da bi se oslobodio od sve te tjeskobe. Ovo je moje prvo hodočešće, pa je bio povod za to baš to prvi put. I onak, prijatelji dolaze, ljudi koje sam upoznala iz prijašnjih duhovnih kampova i baš mjesto gdje mogu prvo molit, znači zbližit se s Bogom, čut Blankino svjedočanstvo koje je bilo prekrasno, zatim vidjeti sve one ljude koje nisam vidjela jedno vrijeme i jednostavno sve pozitivno i onda jednostavno morala sam ići. Kod Marije se duhovno jedino možemo napuniti, a mislim da nam je to najpotrebnije svima. Nekad smo toga više svjesni, nekad manje, ali to je upravo ona čežnja o kojoj je pričala naša atletičarka Blanka Vlašić, koju često ne možemo i ne znamo verbalizirati i imenovati, ali to je to ono isto što svi osjećamo i mislim da je upravo to Bog.